Ženske mreže udružile su snage za ovaj projekt kako bi podržale i žene u njihovu profesionalnu razvoju. Želimo ih potaknuti da koriste svoje vještine kako bi upravo aktivno sudjelovale u digitalizaciji i oblikovale je. Po našem mišljenju, važno je da se žene što više uključe u društvo, poslovanje i politiku, jer raznolikost i različitost sadrže dodanu vrijednost i kreativnost koju naše moderno društvo danas itekako treba. Ovom serijom intervjua prikazujemo primjere i uzore kako se žene uključuju u oblikovanje našeg digitaliziranog svijeta sutra. Želimo potaknuti žene na jače uključivanje u poduzetništvo i samu digitalizaciju poslovanja. Danas želimo razgovarati o korištenju digitalizacije u poslovanju i upravljanju digitaliziranim poslovanjem. Danas predstavljamo Mikelu Buršić-Lisjak, vlasnicu pršutarne iz Stancije Buršić. Draga Mikela, dobar dan i dobrodošla u BPV Danube projekt. Molim te da predstaviš sebe i svoje poduzetništvo. Dobar dan, ja sam Mikela Buršić-Lisjak, dolazim iz obitelji Buršić koja se dugo godina bavi sa proizvodnjom pršuta i suhomestarskih istarskih proizvoda i nastavila sam dalje tradiciju nakon mojih roditelja. Nakon što si ukratko predstavila sebe, molim te da predstaviš Stanciju i pršutarnu Buršić. Znači, počeli smo prije 30 godina, krenulo je sa proizvodnjom pršuta kao primarne namirnice i kao kralja suhomesnatih istarskih proizvoda. Nakon toga smo nastavili sa panceton, ombolon i kobasicon, što su sve istarski proizvodi kao delicije, neke koje su se nekad proizvodile u Istri. I nakon nekih 15 godina vratili smo i krenuli u proizvodnju sa špaletom. Cijela proizvodnja i cijeli naš posao se bazira na obitelji, na tradiciji i na tome što pokušavamo zadržati ono što je bilo u Istri i ono što radimo u Istri. Koje su usluge koje pršutarna Buršić nudi i koje su vaše specifičnosti u odnosu na konkurenciju? Znači, u početcima tata je bio u stvari jedan od početnika proizvodnje istarskog pršuta u Istri i druga pršutarna koja se uopće otvorila u Istri kao privatna proizvodnja i kao privatna pršutarna. A nakon toga ja kao žensko koja preuzimam uopće proizvodnju, koja nisam u tom smjeru, koja nisam završila tu školu i muž koji se nije isto tako bavio, nego smo bili obadvoje profesionalni sportaši i u drugim zanimanjima, koji radimo sad trenutno proizvodnju, nadograđujemo i evo nekako imamo uvijek nekakav proizvod i pokušavamo imati nešto što drugi na tržištu nemaju. Stancija i pršutarna Buršić, obiteljsko poduzeće i tvrtka. Molim te da opišeš jedan vaš prosječan obiteljski dan i kako to zapravo kod vas izgleda. Znači, nama dan počinje ujutro. Nekako se svi nalazimo skupa, popijemo kavu skupa, tu budu i mama i tata, radnici i mi kao obitelj i dogovaramo u stvari šta je u planu. Nekad su planovi već dogovoreni unaprijed kad imamo određene termine ili taj dan dogovaramo što treba napraviti. Nekad nam to i ovisi o vremenu jer naše poslovanje isto tako diktira vrijeme i nekad moramo se pozabaviti vremenom i odlučiti što će se taj dan raditi. Ali znači cijelo poslovanje i cijeli dan je jako aktivan. Od jutra krećemo prvo znači sjedilački način da dogovorimo i napišemo papirologiju, da pogledaš mailove, da prebukiraš grupe koje su ti dogovorene ili napišeš ponude koje moraš, da nakon toga eventualno objaviš nešto na mrežama jer isto tako to radimo sami, da vidiš što treba odnesti u veleprodaju kojom se bavimo, znači svi restorani i ostali koji uzimaju od nas robu, znači kojima nosimo robu da odradiš taj dio. U slučaju da ima posla u restoranu, znači odradimo u konobi posao koji trebamo odraditi. I onda eventualno na večer nekad, u zimskim mjesecima večere su slobodne nekad, pa onda se pozabavimo djecom i obitelji i naravno aktivnosti kao i svaki roditelji koji moraju i taj dio van posla koji pokrivaju u danu. Možete li nam kazati kako je digitalizacija utjecala na vas, na vaše poslovanje, što je to od vas iziskivalo? Evo, uz osnovnu djelatnost proizvodnju pršuta, tu je ugostiteljstvo i sama trgovina i online shop.
Pa moram reći pozitivno. Znači, kod nas digitalizacija možda jer smo i mi mlađi, pa onda smo to nekako lakše prihvatili, ušli u to. Krenuli smo samim s tim da smo, znači, obnovili i stranice naše, koje su čak i moji roditelji, moram priznati da, znači, ipak su oni vodili brigu i o tome. Imali smo stranicu, ali nije bilo normalno tako ažurirana, prihvatljiva novom stanovništvu i ljudima koji uopće googlaju o proizvodnji nekakvog našeg proizvoda. I naravno da se manje googla naše stranice i proizvodnja nego nekakve druge. Tako da evo, uspjeli smo dotaknuti malo veću širu publiku sa novom stranicom, sa web shopom naravno i trgovinom koja sad nudi, znači, realno u cijelom svijetu, znači gdje god želiš i gdje god može se isporučiti, znači možemo kupovati i slati, mogu kupovati ljudi i slati naše proizvode, a isto tako sve stranice i društvene mreže nam daju da stižemo do ljudi koji stvarno žele nešto drugačije vidjeti, da možemo na brži način pokazati ono što stvarno radimo. Čak nekad moram priznati i naučiti neke ljude, jer kad im pošaljemo nekakav snimak preko društvenih mreža, da li je to poslovno, da li je to samo soljenje, recimo, gdje nas pitaju nekakav savjet, znači to su sve u stvari mreže nam sad priuštile što prije nismo mogli. U današnjem je svijetu digitalizacija must be. Je li ona utjecala na vašu veću konkurentnost, dostupnost, produktivnost i samu proizvodnju? Jeste li primijetili na vašem primjeru da digitalizacija povećava proizvodnju? Znači, nas, moram priznati, digitalizacija ima jako ciljana skupina koja se javi i koja nešto pita, je dovela do toga da idemo na što veću, na što veći količinu kao količinu, ali da ta bude, znači da bude kvaliteta na jako visokom nivou. Jer ti nešto što nudiš i što ljudi ne mogu okusiti, znači realno nešto što oni internetom mogu samo pogledati, znači taj proizvod koji šalješ to zaista mora biti i dobar, tako da oni kad stigne do tih određenih osoba to bude stvarno nešto što je on i naručio. Tako da kod nas je dotaklo do količinu, recimo, malo povećamo jer moramo imati i za naše potrebe, znači i za online, a isto tako da držimo i da još napredujemo u kvaliteti. Biste li evo na koncu i ovog našeg razgovora preporučili i ostalima da se uključe, digitaliziraju, naprave online shop, ovisi o djelatnosti, jer jednostavno tu gura dalje, to je novo vrijeme, novo doba, a iz vašeg iskustva čujemo i vidimo da i povećava i proizvodnju i produktivnost. Pa svakako da. Znači, to je jednostavno nešto što će nam sad biti i ne samo našim generacijama poslije nas, mislim, dnevna doza i normalno poslovanje i umrežavanje, jer mi se drugačije se i čuješ i koristiš i čuješ s ostali, recimo, proizvođačima gdje možda ne biš nikad sreo, ali na društvenim mrežama, znači se jedan drugoga pronađeš, pa evo nešto čak i pitaš. Tako da svakako ja dajem prednost digitalizaciji kao nešto što je dobro, nebitno u kojem poslovanju, ali uvijek se nađe ta neka nota koja stvarno daje taj vjetar u leđa koji u tom poslovanju sigurno možeš pronaći nešto dobro za sebe. Draga Mikela, hvala najljepša na sudjelovanju u BPV Danube projektu. Vama i cijeloj obitelji Buršić-Lisjak puno uspjeha i svako dobro. Hvala lijepa. Hvala. Temeljni cilj BPV-a je da potiče žene da postignu svoj puni potencijal u radnom okruženju, da unaprijede svoje vještine i postignu profesionalni uspjeh. Ovaj cilj savršeno se uklapa u našu raspravu. Draga Mikela, hvala od srca na tvom vremenu, na dijeljenju svojih poslovnih iskustava. Znamo da će tvoja priča inspirirati mnoge ljude. Želim ti uspjeh u budućem poslovanju i pozivam te da se i dalje svi zajedno družimo unutar BPV-a Prvog hrvatskog kluba Pula.